Gudmundsson. Gudmundsson povlači se tu. Povlači se tu Pilarić. Kakva prilika Arona Gunnarssona. Velika intervencija Lovre Kalinića. Bili smo matirani. Bravo Lovre. Zadnje sekunde druge minute sudačke nadoknade. Čini se da će biti još vremena za korner Islanda. Pogodak 75. Španjolac kaže Lovrenu, ne želim to provjeravati, siguran sam da sam dobro vidio, smiri se, bio je kazneni udarac. Lovre Kalinić je bio sjajan do sada i bilo bi genijalno da ovo zaustavi. Sigurdsson 1-1. Perišić šalje ovu bombu Haldorsona i donosi Hrvatskoj prednost od 2-1. Nadam se i pobjedu. Gylfi Sigurdsson na pravo mjesto. Kadarić završena utakmica Hrvatske i Islanda. Upisali smo i treću pobjedu, ostvarili smo jedan dio one povijesne priče koju sam spomenuo na početku. Nismo uspjeli sačuvati nedirnutom svoju mrežu, ali tko će to pamtiti, tko će to držati u sjećanju. Važno je da smo prošli dalje, potvrdili da i sa promijenjenom momčadi možemo parirati ovako čvrstim sastavima kao što je Island. I idemo dakle u Nižni Novgorod, idemo na okršaj protiv Danske.